Danilo Šipovac, novi nogometaš Zrinskog, stigao iz ekipe Leotar. Evo, Danilo, kako je došlo do suradnje između tebe i Zrinskog? Pa stvarno smo kontakt, čak je bilo i ranije kontakta između mene i Zrinskog, međutim do ove zadnje utakmice protiv njih nije bilo ništa konkretno i nakon toga su čelni ljudi zvali, stvarno smo kontakt i dogovorili smo sve, tako da sam došao sada u Zrinski. Znači, dobra partija o prijateljskoj utakmici kada si igrao za ekipu Leotara protiv Zrinskog, ipak te dovela u Zrinski. Pa vjerojatno je i to bio jedan od razloga. Imao si određenih problema sa ozljedom zgloba, tu prije par dana istegnuće zgloba, evo kako je sada stanje, si se uspio vratiti u ekipu? Ja sam uspio, pustio sam samo jedan trening i jednu utakmicu, odmah sam se vratio, brzo sam se oporavio i nadam se da neće više biti problema. Prošle sezone u Prvoj Ligi Republike Srpske, dobre partije tvoje u dresu ekipe Leotara, postigao si 12 golova, koliko si ti zadovoljan svoj nastup? Pa sigurno je da sam zadovoljan, naravno uvijek može bolje, ali evo, nastojat sada da i ovdje u Zrinskom opravdam grb, da dam sve od sebe, da i ovdje dam maksimum i vidjet ćemo kako će ovdje biti. Prije ekipe Leotara igrao si za ekipu Krupe u juniorskoj Premier Ligi Bosne i Hercegovine, evo, kaži nam nešto više o svojim nogometnim početcima. Pa jeste, u Krupi sam od kadeta, prošao sam tu neku njihovu školu, u seniorima sam bio godinu dana i onda sam otišao na pozajmicu u Leotar, to je bila isto moja odluka jer trebale su mi utakmice i mislim da je to bio pravi potez što pokazuje i evo što sam došao u veliki klub. Da. Prva Liga Republike Srpske ipak je nešto manje kvalitetna odnosu na Premier Ligu Bosne i Hercegovine, možeš li se u ekipi Zrinskog izboriti svoje mjesto u ekipi? Pa sigurno da je manje kvalitetno, ali evo, došao sam tu da vidim gdje sam, da ću se od sebe da se izborim za svoje mjesto, nadam se da ću uspjeti u tome.